Cameo Lur Real Statement 24 k pozlačeni izrezbareni broš od kraljevske smoli. Upotpunite svoj stil sa Cameo Lur Real Statement 24 k pozlačenim izrezbarenim brošem od kraljevske smoli. Isac Manevic, osnivač Ben Amuna, ima više od 4.0 godina iskustva u dizajniranju i proizvodnji vrhunskog modnog nakita. Njegovi prefinjeni komadi su se našli na slavnim ličnostima poput Jacueline Kennedy, Kate Moss, Carlie Kloss, Beonce, Rihanna i Kate Blanchett. Svaki komad nakita Ben Amun je pažljivo dizajniran i ručno izrađen u srcu modne četvrtine orka, a otkako je predstavljen u Vogueu, stekao je veliku popularnost. Koristimo samo materijale najvišeg kvaliteta, uključujući dva četiri pozlata u prirodno kamenje, biserje, sarovski kristale, srebro i drago kaminje. Cameo Lure Real Statement broš od kraljevske smolije kreacija koja će privući pažnju i naglasiti vašu eleganciju. Svaki komad je unikatan, sa detaljima izrezbarenim sa posebnom pažnjom. Njegov ručni rad u Neorku garantuje izvanredan kvalitet i pažljivo izrađen dizajn. Dodajte dozu luksuza i sofisticiranosti svojoj kolekciji nakita uz Cameo Lure Real Statement 24K pozlačeni izrezbareni broš od kraljevske smoli. I osnivač Ben Amuna, uspešno dizajnira i proizvodi svoju liniju vrhunskog modnog nakita više od 4.0 godina. Njegov nakit viđen je na jacueline Kenneth, Kate Moss, Kloss, Beonce, Rihanna, Kate Blanchett. Od kada je predstavljen u Vogueu, svaki komad nakita Ben Amun dizajniran je i ručno izrađen u srcu modne četvrtine orka. Ponosimo se što koristimo materijale najvišeg kvaliteta, zlato, biseri, sarovski, srebro i drago kamenje. Materijali 2 četiri pozlata, prirodno kamenje. Ručni rad u neorku. Dragi prijatelji, Želio željela bih podijeliti s vama nešto važno. Ovaj profil sadržaj mi puno znači, a vaša podrška bi mi bila neprocjenjiva. Molim vas da mi pružite mali gest podrški. Ako vam se sviđa ono što dijelim, molim vas da pritisnete gumb like ispod ovog posta. Vaš like mi ne samo daje motivaciju već i pomaže da dosegnem veći broj ljudi i podijelim korisne informacije sadržaj s širom zajednicom. Također, ako želite ostati u toku s mojim najnovijim objavama, molim vas da me zapratite pritiskom na gumbi Zaprati. Tako ćete biti prvi koji će dobiti svježe sadržaje, korisne savjete i inspiraciju koje dijelim. Hvala vam unaprijed na vašoj podršci. Cijenim svakih like i svaku pratnju koju dobijem. Vaša podrška mi daje snagu da nastavim s ovim radom i pružam vam vrijednost koju zaslužujete.